Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 18. lipanj 2026. Hrvatska izgubila od Engleske 4,2 na otvaranju svjetskog prvenstva. Hrvatska nogometna reprezentacija otvorila je nastup na svjetskom prvenstvu porazom od Engleske rezultatom 4,2. Unatoč tome što su se vatrenije 2 puta vraćali iz rezultatskog zaostatka tijekom susreta, engleska momčad je na kraju odnijela pobjedu. Utakmica je odigrana u Dallasu, a golove za Hrvatsku postigli su Martin Baturina i Petar Musa. Nakon utakmice, svjetski mediji su uglavnom pozitivno komentirali igru Engleske, dok su analize stručnjaka i komentari poznatih osoba poput Ivane Noll i Alana Shearera istaknuli ključne faktore pobjede engleske momčadi. Istraga protiv prvog časnika katamarana zbog smrti 4 osoba u splitskim vratima. Županijsko državno odvjetništvo u Splitu pokrenulo je istragu protiv prvog časnika katamarana i krilo Eclipse i zbog sumnje na ugrožavanje posebnih vrsta prometa. Nesreća se dogodila u splitskim vratima kada su se sudarili katamaran i jedrilica, pri čemu su poginule 4 osobe, češki državljani. Policija je privela 33-godišnjeg prvog časnika katamarana, a DORH istražuje navode o isključenim sustavima. Tužiteljstvo je zatražilo i istražni zatvor za osumnjičenog. Moskva pod crnom kišom nakon ukrajinskog napada dronovima na rafineriju. Stanovnici dijela Moskve izvijestili su o pojavi crne kiše nakon što je ukrajinski napad dronovima pogodio rafineriju Kapotnja na jugoistoku grada. Prema dostupnim informacijama, radilo se o najvećem ukrajinskom napadu na Moskvu od početka ruske invazije, s gotovo 200 dronova usmjerenih prema glavnom gradu. Napad je uslijedio kao odgovor na prošlotjedni ruski napad na Kijev. Zračne luke u Moskvi privremeno su obustavile letove zbog gustih stupova dima koji su se podigli nad gradom. Nogometna reprezentacija Hrvatske poražena od Engleske na svjetskom prvenstvu. Engleska je pobijedila Hrvatsku rezultatom 4,2 u prvoj utakmici na svjetskom prvenstvu, odigranoj u Dallasu pred više od 70.000 gledatelja. Harry Kane postigao je 2 pogotka za Englesku, dok su strijelci za Hrvatsku bili Martin Baturina i Petar Musa. Unatoč naporima vratara Dominika Livakovića, Engleska je osigurala pobjedu golovima Judija Bellingama i Marcusa Rashforda, ostavljajući Hrvatsku bez bodova u otvaranju skupine. Ukrajina prijeti osvetom nakon napada na moskovsku rafineriju. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski najavio je osvetu ako Rusija nastavi s napadima, nakon što su ukrajinski dronovi pogodili ključnu rafineriju u Moskvi. Zelenski je napad na rafineriju, koja opskrbljuje značajan dio moskovskog tržišta gorivom, nazvao opravdanim odgovorom na ruske napade na Ukrajinu, uključujući granatiranje Kijevsko-Pečerske lavre. Poručio je da će Moskva gorjeti ako Ukrajina nastavi gorjeti, ističući neuspjeh ruske protuzračne obrane u zaustavljanju dronova. Ovo je bio jedan od najvećih napada na Moskvu od početka sukoba, a rafinerija je pogođena drugi put ovog tjedna. Oporba kritizira odluku Vrhovnog suda o kreditima u švicarcima. Vrhovni sud donio je odluku prema kojoj potrošači s konvertiranim kreditima u švicarskim francima imaju pravo na zatezne kamate, ali ne i na povrat preplaćene glavnice. Ova odluka izazvala je oštre reakcije oporbe. Predsjednik SDP-a Siniša Hajdaš Dončić nazvao je odluku i čistom katastrofom i ruganjem građanima u lice, sugerirajući da bi situacija bila drugačija da je SDP na vlasti. Stranka Most izrazila je duboko razočaranje i zabrinutost, smatrajući da odluka stvara je apsurdnu pravnu situaciju i koja vrijeđa osjećaj pravednosti. Most je također izrazio sumnju u povezanost sutkinja s bankama. Hrvatska udruga banaka, HAUBE, najavila je detaljnu analizu obrazloženja odluke i razmatranje daljnjih pravnih mogućnosti. Trump odbacuje kritike na račun sporazuma s Iranom. Američki predsjednik Donald Trump odbacio je kritike koje tvrde da sporazum s Iranom ide više u prilog Islamskoj republici. Trump je potpisao sporazum koji odgađa ključno pitanje nuklearnog programa do idućih pregovora. Unatoč tome, predsjednik SAD-a ne vidi problem u sporazumu. Vrhovni sud. Potrošači s konvertiranim kreditima imaju pravo na zatezne kamate do konverzije.
Vrhovni sud je donio odluku prema kojoj potrošači koji su konvertirali kredite u švicarskim francima imaju pravo na zatezne kamate na preplaćene iznose samo do dana konverzije, 30. rujna 2015. godine. Odluka je donesena većinom glasova 9:4, uz izdvojena mišljenja 4 sudaca. Udruga Franak ističe da zatezne kamate čine samo 20% ukupnog obeštećenja te da će se o troškovima odlučivati naknadno, pri čemu banke vjerojatno moraju pokriti dio troškova. Hrvatska udruga banaka, HAUBE, izrazila je zabrinutost zbog odluke, smatrajući da narušava pravnu sigurnost. USKOK istražuje milijunske malverzacije u HOO-u, sumnja se na izvlačenje novca preko pulske tvrtke. Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta, USKOK, pokrenuo je istragu protiv glavnog tajnika Hrvatskog olimpijskog odbora, HOO, Siniše Krajača i drugih osoba zbog sumnje na nezakonito izvlačenje €1 javnog novca. Prema navodima, Krajač je pulskoj tvrtki AT Ideo omogućio dobivanje poslova s HOO-om vrijednih €1,5 milijuna u 3 godine, pri čemu je €1 navodno skriven od javnosti. Stranka Most podnijela je kaznenu prijavu USKOK-u, tvrdeći da posjeduje dokumentaciju o fiktivnim računima, skupim večerama i troškovima boravka, te da su poslovi namještani mimo zakona o javnoj nabavi. U prijavi su navedeni i direktorica tvrtke AT Ideo Vesna Borisavljević, te direktor Ureda za marketing HOO-a Ranko Četković. Macron osigurao Trumpovu podršku Ukrajini na sastanku G7. Francuski predsjednik Emmanuel Macron postigao je značajan diplomatski uspjeh na sastanku G7, osiguravši podršku američkog predsjednika Donalda Trumpa za Ukrajinu. Ova podrška rezultirala je zajedničkom deklaracijom G7 kojom se obećava povećanje vojne pomoći Kijevu i pooštravanje sankcija prema Moskvi. Macron je izrazio povjerenje u Trumpovu dosljednost i ispunjavanje obećanja, naglašavajući važnost dijaloga. Sastanak G7 održan je u Vijanu, a Trumpov zaokret u korist Ukrajine smatra se neočekivanim. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.